Evo, ja vas lijepo pozdravljam vas i hrvatsku javnost. Evo, možemo reći da je hrvatska vlada, Ministarstvo obrane, jedan od najvećih u povijesti hrvatske države, čim možemo biti ponosni na kupnju Rafala, četvrte generacije zrakoplova, jednih od najboljih na svijetu. Sigurno da euforija je sasvim prirodna, normalna, osobito za nas koji smo bili u Domovinskom ratu. Vjerujem da mi to nećete zamjeriti, kao i puno hrvatskih branitelja i hrvatskih ljudi koji se sjećamo sa čim smo 90. godina raspolagali, na koji način smo se borili u Domovinskom ratu i sa kojom euforijom smo prve migove i helikoptere kad su došli u hrvatsku vojsku. Danas Rafali, nešto predivno. Evo, uistinu moramo biti ponosni, sigurnost, pa sigurnost nema cijenu. Hrvatsko nebo je dobilo najmodernije zrakoplove, ne da bi nekoga ugrožavali, nego da bi kao članica NATO-a prije svega i članica Europske unije sudjelovali i bili prikladni izazovima ovoga vremena. I činjenica da naši tehničari koji su to zadali na migovima nisu navikli. Sigurno, uvijek je dobro, kritičari su uvijek dobri, međutim, nešto što je najbolje je najizazovnije. Hrvatski vojnik časnik je 90. godina najveće izazove prešao, osobito ovu privilegiju koju danas smo dobili, da sudjeluju i obuci i naši tehničari, i piloti, sigurno da će dobiti najbolju obuku i da će biti spremni u idućem vremenu koje je pred nama u obuci časnika i tehničara u Hrvatskoj i ne sumnjam u to da ćemo kroz neko vrlo brzo vrijeme dobiti kvalitetne ljude za najkvalitetnije zrakoplove. A drugi problem na koji ukazuju je problem, tako reći, smještajnih kapaciteta. Kažu da hangari nisu gotovi, infrastruktura nije gotova, iako je predaja prvog zrakoplova izvršena, a i dovode u pitanje same hangare. Kažu da to nije dovoljno da bi se zaštitila tako vrijedna imovina. Nažalost, mnogi ti kritičari su imali neke druge zrakoplove koji, kao što znate, nisu prošli ni u Odboru za obranu, tada jednoglasno, kompletno, cijeli Odbor za obranu je prihvatio Rafale, stručnjaci, struka. To je prva stvar koju ne smijemo nikad zaboraviti. I sam predsjednik Milanović tada i kompletno opozicija na čelu s SDP-om je obiručke prihvatila, svjesni da je to najbolje što Hrvatska može dobiti. Mi danas uistinu možemo biti ponosni. Ponosni na to što radimo, što hrvatska vlada izdvaja za oružane snage, za časnika i za kompletno tehničko osoblje. Sigurno da je teško, pa to je izazov. Sve što je novo, kvalitetno, hrvatska država izlazi jednog sustava sa kompletnim naoružanjem, tako i sa zrakoplovima. Sigurno da je to jedan izazov, ali izazov je u čovjeku najbitnija i najbolja stvar. Ovo je pozitivan izazov, izazov koji hrvatska vlada rješava i bit ćemo sigurno svi zajedno ponosni. Svaki mjesec dobivamo novi zrakoplov i kad dođe eskadrila prva, bit će sve spremno i hangari. Što je premijer i rekao, kroz neko vrlo brzo vrijeme će i vama biti to predstavljeno. Da, ali konkretno taj kritičar na koji se referiram, proslavni hrvatski vojni pilot Ivan Selak, ne spori zrakoplove. On kaže, to je nešto sjajno, vrhunsko i odlično. Međutim, gdje ćemo mi to držati? Imamo situaciju sa Black Hawkovima koji su nam propadali na kiši zato što nije infrastruktura bila pripravljena. Pa čujte, to je pitanje sigurno ono što je hrvatska vlada i Andrej Plenković zatekli i što sve ste gradilo od nule. Danas imamo kompletnu situaciju i sigurnost u što možete biti uvjereni da će biti i helikopteri, a i zrakoplovi kad dođu negdje u idućoj godini kompletan ta eskadrila od 6 prvih zrakoplova, da će biti svi sigurni i da će biti u najboljoj poziciji postavljeni.